Osmog dana potrage u ranim popodnevnim časovima ronioci spasilačkog kluba Wolf iz Foče pronašli su tijelo Slobodana Žarkovića, nestalog radnika rudnika Gacko. Tijelo je pronađeno u koritu rijeke Gračanice u vodi dubokoj oko 2 metra, nepun kilometar od mjesta nesreće. Ranije je pronađeno tijelo Miloja Miletića, drugog stradalog radnika. Porodici stradalog rudara telegram saučešća uputio je predsjednik Srpske Milorad Dodik. Tijelo je pronađeno nekih kilometar na izvodu od mjesta prevrtanja kombije. Radili smo cijelo vrijeme koliko su nam uslovi dozvoljavali na terenu. Danas je bila, odnosno jutros, temperatura -1, temperatura vode je 4 stepena. Užasno su loši uslovi. Dali smo sve o sebe, nismo htjeli da prekinemo.